Pa evo, svi znaju da sam imao 2 teške operacije u zadnje 2 godine i mislio sam stvarno da više neću moći baviti nogometom. Moj sam Boga da ću moći igrati sa prijateljima na igralištu, tek toliko, evo, stvarno volim moj sport i živim za ovaj sport i evo, Bog me nagradio i dao mi taj gol protiv prvaka Europe, i aktualnog i svjetskog do prvaka i stvarno evo, presretan sam. Evo, plakao sam i poslije utakmice, sad plačem i ne znam, svi me pitaju šta me boli, evo jednostavno pun sam emocija i evo moram biti. Pa treba se prvo okrenuti sljedeće utakmice. Mi danas, kako god to loše zvuči, nismo napravili apsolutno ništa. Mi ako izgubimo od Čeha, mi opet smo vjerojatno ispali iz utrke. Teško da će Česi onda pobijediti Španjolce. Tako da nama je sljedeća utakmica finale i mi smo se i prije toga spremali za tu utakmicu za Češku i znali smo da nam je to finale. A onda dalje šta bude, daj Bože da se u onoj grupi isto dogodi ovako neko čudo pa da možda izbjegnemo Talijane, ali ako možemo igrati sa Španjolcima, sa Talijanima onda sigurno ne možemo igrati.